Pa danas smo domaćini otvorenja 8. tjedna botaničkih vrtova, arboretuma i botaničkih zbirki Hrvatske, koji se odvija u organizaciji sekcije botaničkih vrtova Hrvatskog botaničkog društva uz organizaciju Ministarstva znanosti, Ministarstva obrazovanja, Ministarstva zaštite okoliša i prirode i Hrvatske agencije za zaštitu okoliša i prirode. U sklopu samog otvorenja zapravo ćemo pustiti u pogon, odnosno u funkciju ovaj stražnji dio botaničkog vrta u kojem se nalazimo, koji je bio preuređen kroz europski projekt LIKE, s ciljem da se ovdje stave u trajni režim zaštite, ex situ zaštite, dakle zaštite u nadomjesnom staništu, pojedine rijetke i ugrožene biljne vrste našeg kraja. Kroz projekt LIKE to će prva biti Tomazinijeva merinka, a već imamo neke vrste na kojima vodimo istraživanja, poput velebitske degenije i različitih vrsta perunika. Predstavit ćemo danas i nekoliko naših inicijativa za osnivanje više botaničkih vrtova, odnosno jednog kompleksa botaničkih vrtova na širem području Rijeke. Prije svega, to je naša najveća inicijativa za osnivanjem velikog botaničkog vrta u parku Nikole Hosta. Park Nikole Hosta je nekada bio povijesni park, odnosno park nadvojvode Habsburškog, pa se nadamo da će i ovdje zadržati neke od svojih povijesnih funkcija, ali isto tako služiti kao društveno-kulturni centar na otvorenom, gdje bi kroz 365 dana u godini svatko mogao pronaći po nekoliko programa za sebe. Na širem području regionalnog sportskog centra Platak ideja nam je da se napravi mali planinski botanički vrt u kojem bi se predstavile autohtone planinske vrste našeg kraja, ali isto tako autohtone planinske vrste s cijelog područja Dinarida, koji bi mogao stvarno doprinijeti ponudi koja je do sada prisutna na Platku. Zajedno sa Sveučilištem u Rijeci i gradom Rijeka i Primorsko-goranskom županijom i turističkom zajednicom grada Rijeke prijavili smo jedan projekt na financiranje kroz europske fondove i nadamo se da će se ostvariti kompleksan centar za zaštitu mediteranskog bilja koji bi djelovao na području kampusa Sveučilišta u Rijeci. Puno radimo sa različitim ciljnim skupinama te edukacije, a tome bi isto tako i ovdje dali naglasak. Isto tako znanost, građanska znanost, odnosno voljeli bi uključiti građane i građanske inicijative u pojedina istraživanja. Treba uložiti puno napora, puno vremena ako želimo da sve izgleda najbolje što može izgledati, ako želimo stalno donositi nove sadržaje i ako ne želimo da je taj park samo kulisa, već i živo mjesto u kojem se stalno nešto događa.